izrazi svoje žaljenje zbog tragičnog događaja koji se danas dogodio u Daruvaru, gdje je smrtno stradalo, nažalost, 6 osoba, 5 korisnika domova zdravlja i 1 zaposlenik istoga. U ovom trenutku, zajedno sa hrvatskim djelatnicima Hrvatskog zavoda za socijalni rad i veteranskog centra u Daruvar, radimo premještaj svih 12 korisnika koji su ostali u domu. Naš stručni tim, krizni stožer Hrvatskog zavoda za socijalni rad i obiteljskog centra zajedno sa psiholozima i psihijatrom iz opće bolnice Požegi, oni su također na terenu i pružit će svu potrebnu stručnu podršku kako korisnicima doma, jednako tako i djelatnicima ovog doma za starije i nemoćne. Sući u svim obiteljima, neke smo i vidjeli u ovom područnom uvrću Hrvatskog zavoda za socijalni rad, svima koji su ostali svojih najmilijih, koji su ostali bez svojih starijih, bespomoćnih, ljudi koji su mogli braniti, a doživjeli ovo danas što su doživjeli. Naravno da ovaj gnjusan zločin osuđujemo, ali to ovim obiteljima smrtno stradalih teško da može pomoći. Ono što želimo, naravno, još komunicirati zajedno s vama, sa cijelom hrvatskom javnošću, da je ovo zločin bez dana, doći ovdje još uvijek iz nerazriješenih odnosa, počiniti dakle ubojstvo i vlasnike majke i drugi koji su tamo zatekli. Tek ćemo u sljedećim danima vidjeti zbog čega se to zaista dogodilo, ali u ovom trenutku ono što nam je najvažnije da pružimo svu moguću stručnu psihološku podršku svim preživjelima, kako korisnicima, tako i Ustavu socijalne skrbi koji mi je informaciju. A je li djelovao sam? Pa to, dakle, ćemo morati vidjeti istrage, ono će vas Neki ovdje članovi obitelji kažu, razgovarali s njima, da nisu mogli dobiti informacije. Jedna gospođa kaže, tu je muševa majka, da satima nije uspjela dobiti informacije, kako to komunicira? Dakle, mi smo upravo sad je krizni stožer smjestili ovdje u prostoriju bolničkog ureda Hrvatskog zavoda za socijalni rad. Zovemo, kontaktiramo dakle, sve članove obitelji, svih korisnika domova, u tome nam naravno pomaže i voditeljica, odnosno upraviteljica zaklade, na način dakle, da dođemo do svih bližnjih, svih obitelji, svih članova obitelji korisnika. Upravo teške tjelesne ozljede koje su dakle, u općoj bolnici u Pakracu, da tamo dakle, dobivaju su nagozili njegu i dok ne završi ta obrada, naravno da ne možemo davati posebice dakle, te ustane nikakve o starijima, opet dakle posjetitelji tih ustanova su članovi obitelji, mi kažem ovo je slično bez presedana da je netko otišao u dom koji brine o starijima i ne može da počini ovakvo zlodjelo. Prijevozom našim sanitetima biti prebačeni u veteranski centar ovdje u Daruvaru da im se pruži sva adekvatna pomoć, bit će u dobrim rukama. Evo, policijska istraga traje, ali evo, sada je najbitnije da ove preostale žrtve koje su u bolnici da budu dobro i da se evo, ne dogodi da imamo i 7. Slučaj pogibije. Tako da evo, sami ovi preostali štićenici će biti u veteranskom centru ovdje u Daruvaru. Tam ima još osoba koje su u dosta kritičnom stanju, tako da smo evo u mislima s njima da se ne dogodi da imamo nažalost i 7. žrtvu ovog zapamćenog događaja ovdje u Daruvaru.